Dobar dan. Dobrodošli u Kronike jednog konzultanta. Pogledajte strateške odluke za menadžere i poduzetnike. Model teškog izbora. Dakle, imamo opet ova tablica, jel, sa dva elementa koje onda podijelimo. Dakle, imamo jednostavnost usporedbe, opcija, jel, i imamo posljedicu. Jačinu posljedice te odluke. Naprimjer, ako imamo jednostavnu usporedbu, to znači ako uspoređujemo jabuke i jabuke i kruške, onda i nema velike posljedice, onda je vrlo jednostavno donijeti odluku, jel? Jer nema posljedice, a i lako i za usporediti. Ako je teška usporedba, to znači, recimo, ajde, jedan primjer, hoćemo li otići na zabavu ili ćemo ići ranije u krevet. Znači, to su različite stvari, kruške i jabuke, ali male su opet posljedice. I jedna i druga alternativa imaju dobre i loše strane, jel? Tako da onda opet je relativno lako za donijeti odluku. Kod velikih posljedica imamo opet dvije varijante. Znači, ako je jednostavna usporedba, to znači ako nemate sa čim uspoređivati. Znači, ako se radi ili ću otići na operaciju koja mi može spasiti život ili neću, u principu nema velike, ne možete napraviti, znači, odnosno jednostavno je donijeti odluku. Jel? Međutim, ako je velika posljedica, a teška usporedba, znači u ovom slučaju možemo imati, na primjer, zasnivanje obitelji ili promjena posla i takve neke veće odluke, teže odluke, onda u principu je dosta teško, a prema filozofu Rutu Changu kaže kako god odluku da donesete, važno je da ju podržite subjektivnim argumentima. Jel? Ovdje racionalnost neće puno pomoći. Jel? Vraćamo se na onaj sistem razmišljanja 1, jel? O kojem smo govorili na početku.